A izbori se bliže, a tko će činiti lokalne vlasti, a tko vladajuću većinu na višim razinama, znaće se nakon lokalnih izbora. Poručio je to Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. Između redova, tko od bošnjačkih stranaka pobjedi na lokalnim izborima, ostaje u vladajućoj većini. Lokalni će izbori po Čovićevim riječima dati odgovor na dva ključna pitanja. Jedan je ko će biti predstavnici lokalne vlasti u svim općinama u Bosni i Hercegovini izuzev grada Mostara, a s druge strane poslaće poruku kako ćemo se odnositi i kako korigirati izvršnu vlast na razinama županija, entiteta, odnosno razini Bosne i Hercegovine. Bošnjački narod će opredijeliti partnere u vlasti kad je u pitanju Hrvatska demokratska zajednica. U prijevodu između redova, tko pobjedi na izborima, ostaje u vladajućoj većini. A kako HDZ Bosne i Hercegovine vjeruje u pobjedu, istoga je stava i Stranka demokratske akcije, a i sve ankete upućuju na to, slijedi jednostavan zaključak. Mi danas smo u vlasti sa SDA. U ovoj županiji, u središnjoj Bosni, mi imamo zajedničku vlast. Mi smo još uvijek na razini Bosne i Hercegovine u vlasti sa SDA. Znači, nismo mi ti koji ćemo birati SDA kao partnera. Istina, SDA je naš. Zašto se od toga ograditi? Po logici stvari, možda i priroda partner. Sve su razine vlasti u Bosni i Hercegovini danas na staklenim nogama, no u narednih 15 dana znaće se tko je pozicija, a tko opozicija. Rekonstrukcija federacije je neminovna, tvrdi Čović, te se slaže sa inicijativom američke administracije, a koju podržava i OHR, da se federacija rekonstruirati mora. Način još nepoznat. Američka administracija želi pomoći da taj proces se odvija zajedno sa Briselom, Evropskom unijom, želi se naći definitivno rješenje za otvoreno hrvatsko pitanje. To je ključ svega. Mi trebamo sjesti i tražiti rješenja kako stvariti ovaj element apsolutne jednakopravnosti na ovom području. Dakle, američka administracija otvara još jednom knjigu u kojoj nema mnogo napisanog. Moraju ju ispisati domaći političari. Još jednom imaju ispit pronalaska rješenja. Ako je suditi po dosadašnjem iskustvu, dugo ćemo čekati na prolaznu ocjenu.